9. augusta ove godine navršit će se 16 punih godina od mučke i kukavičke likvidacije Blaža Kraljevića, prvog zapovjednika HOS-a u Bosni i Hercegovini i njegovih 8 pratilaca mješovitog nacionalnog sastava. Također 9. augusta ove godine navršit će se i punih 16 godina od kako bosansko-hercegovački pravosudni organi nemoćno sliježu ramenima i čutke prelaze preko zločina koji je na poseban način bio uvod u kasni krvavi rat između Armije Republike BiH i Hrvatskog vijeća obrane. U zadnje vrijeme bojovnici Hrvatskog vijeća obrane pa i cijele bojne prelaze u HOS, a dakle da je HVO u neku ruku u umiranju budući da njihova politika nije se sudarila sa interesima hrvatskog i muslimanskog svijeta. A opet govorim, kad je riječ o bojovnicima, ljudi su ipak činili svoj posao, branili su ove prostore, no njihove vođe, odnosno ljudi, zapovjednici HVO-a i politički ljudi HVO-a, jer HVO je najviše borio za vlast, u tome je bio problem. Ostao još general Kraljević u Hercegovini kao prepreka i glavna smetnja da se ide u vojnu realizaciju političkih odluka vrha HDZ-a i njegove ekspoziture u Bosni i Hercegovini. HDZ-a BiH. Kraljević je morao biti uklonjen jer se vojna nije mogla realizirati ni sporazum iz Karađorđeva, ni sporazum iz Graca, Bobana i Karadžića o tome što je čije u Bosni i Hercegovini. Ni... Zajedničkim naporima Franje Tuđmana, Gojka Šuška, Vice Vukojevića sa jedne, te Mate Bobana i Mladena na Letelića sa druge strane, donesena je i realizirana odluka o Kraljevićevoj likvidaciji. Jednostavno, prijeratni Makro i Kockar na Letelić početkom agresije na BiH postao je neprijeporni autoritet među svojim sljedbenicima i produžena ruka zvaničnog Zagreba. A mi smo bili uvijek vojska Bosne i Hercegovine. Od prvog dana rekli smo, iako je bila medijska blokada, da smo vojska Bosne i Hercegovine, da smo elitne jedinice tadašnjeg TO-a i uvijek smo se toga pridržavali, iako nažalost bile su razne blokade, na primjer nismo mogli imati nekakve ozbiljne veze sa Sarajevom, ali ipak smo radili ono što smo smatrali da je normalno, a to je da ne budemo neka divlja vojska, nego da budemo vojska države u kojoj živimo. Ne samo da se obraćamo organima vlasti u Hrvatskoj i Europskoj zajednici, nego smo se obratili i gospodinu Komšiću, očekujući da je on jedna novost u odnosu Hrvata i Bošnjaka i da bi se moglo dogoditi poboljšanje odnosa između Hrvata i Bošnjaka koje će koristiti najugroženijem hrvatskom narodu. Mi se u tom smislu trudimo. Mi smo i te podatke dostavili gospodinu Komšiću da organi gonjenja Bosne i Hercegovine počnu na svom prostoru ostvarivati program procesuiranja ovoga zločina. U Splitu je pronađeno vozilo sa leševima ubijenih Hosovaca i njihovog zapovjednika Kraljevića. Prema planovima njihovih ubica, svi su trebali završiti na dnu Jadranskog mora. Ako hrvatskom narodu odgovara jedinstvena Bosna i Hercegovina, onda su oni koji su pucali u Blaža Kraljevića i njegove borce, su pucali i u hrvatski narod. I hrvatski narod je danas najugroženiji u Bosni. Također doznajemo da su i neki od ubica u susjednoj Hrvatskoj, te Austriji i Sjedinjenim Američkim Državama. To nam je potvrđeno u brojnim kontaktima koji smo imali u proteklih mjesec dana. Govorim na grobu svojega i vašega brata, svojega i vašega suborca i prijatelja. Govorim na grobu hrvatskog generala viteza Blaža Kraljevića. Ja sam tad bio Blaž. Ja sam smatrao da je to rezultat, da je to jedna nesreća i nesporazum. Ne, ma to je banda, to su komiti obračunali, to su ubojice. Nisu se tu potukli Hrvati dvije ideologije. Iako u principu to je taj sukob. Ali oni koji su tako bešćutno pobili druge Hrvate, danas ja njih cijenim i ocjenjujem puno oštrije.